Od 29. studenog prošle do 6. siječnja ove godine u Varaždinu je boravilo 37% više turista i ostvareno je 42% više noćenja u odnosu na isto razdoblje lani istaknuto je na predstavljanju rezultata zimske manifestacije koja je održana u baroknom gradu Zadovoljni su rezultatima i u turističkoj zajednici grada i gradu Varaždinu, jer bilježi se i za 57% više stranih turista koji su pristigli u Varaždin iz 53 zemlje svijeta, a najbrojniji među njima bili su Koreanci. U periodu Adventa promatrali smo period od 29. 11. do 6. siječnja u Gradu Varaždinu, dakle na adventskim programima bilo je 37% više dolazaka i 42% više noćenja nego u istom periodu Adventa prošle odnosno i pretprošle godine. Što se tiče posjetitelja, stigli su nam u Grad Varaždin iz 53 zemalja svijeta, najviše ih je bilo iz Koreje, zatim Njemačke, Bosne i Hercegovine, Slovenije i Italije. Ovim brojkama to su podaci iz sustava e-vizit tim brojkama treba pridodati svakako i jednodnevne goste koji se ne prati u e-vizitoru. Jednodnevne goste pratili smo putem statistika turističke zajednice grada Varaždina i prema podacima društva turističkih vodiča. I prema našoj procjeni u gradu Varaždinu je tijekom adventa boravilo oko 95 jednodnevnih grupa. Bilo ih jako puno iz Slovenije. Ove godine značajan porast slovenskih turista, ali i značajna sredstva su uložena u promociju na slovenskom tržištu. Prema podacima Porezne uprave u Varaždinu od kraja studenog do kraja prosinca, ostvaranje u trgovinama i u gostiteljstvu za 1% veći promet u odnosu na isto razdoblje lani. U periodu koji smo promatrali, a to je 29.11. do 31.12. s obzirom da još nemamo nove ažurirane podatke za ovih šest dana u mjesecu sjećnju. Dakle, u tom periodu u gradu Varaždinu ukupno je generiran turistički promet u iznosu od 121,7 milijuna kuna, što je 1% više nego prošle godine. Dakle, svi podaci su nam što se tiče adventa u plusu. Adventski su rezultati rekordni, a za ovogodišnju se manifestaciju u Varaždinu planiraju najavljeno je i novi sadržaj mi ćemo teško možda doseći ovakav rast noćenja, to moramo priznati, jer rast od noćenja preko 40% je teško doseći u jednoj godini, broj dolazaka, rast grupa pet puta, imamo više jednodnjeg grupa nego prije, međutim, ono što mi možemo doseći, to su još poboljšanje naših dakle, aktivnosti organizacije. Mislim da grad treba biti još bolje osvjetljen, dakle, u to adventsko doba da mora biti još više gemitlih, ambijentalni, dakle, da privučemo još grupa turista da se naše kulturne ustanove moraju više uključiti, Dakle, ima prostora da i um, galerija slika i stari grad uh, budu otvoreni. I naravno da uključimo druge lokacije. Ove godine smo uključili Habdalićevo i Usku. Iduće godine ćemo uključiti još Kapucinski trg. Tako da zapravo uh, cijelo središte ili, užisri, ili šire središte grada čak uh, diše za advent. I to će onda naravno donijeti, možda ne toliki rast više kakav imamo ove godine rekordan, ali sasvim sigurno donijet će još veće zadovoljstvo našim vraždincima. Ledena čarolija na Starome gradu ostaje otvorena do nedilje i njeni su rezultati već sada bolji od prošlogodišnjih, jer klizalo se do sada 27 tisuća klizača, a na ledenom etoboganu bilo 30 tisuća spustova. Mi smo u dogovoru s gradom Varaždinom produžili na radost naših najmlađih prvenstva, na svih ostalih, onih koji vole klizanje. Jer obzirom da nema baš njega u Varaždinu pa da nema nekakvih dodatnih sinjskih radosti, onda smo mi odlučili još malo produžiti da se svi skupa kližemo. Ali evo već možemo sad zaključiti da smo poboljšali uh, sami prihode da smo poboljšali dolazak prodanih karata na klizalištu. Tako ove ovaj godine imamo prodano više od dvadeset tisuća ulaznica fiskaliziranih naravno i više trideset tisuća spuštanja mi smo presjetni zadovoljni sa tim lokacija kolokacije se stvarno pokazalo odlično i već se pripremamo evo za sljedeću godinu da još više ovoga poboljšamo način, učimo i da sljedeće godine ambijent ledne čarolije bude još bolji i dalje na starom gradu ja se nadam Pozitivnim brojkama završila je cijela prošla turistička godina jer je prema podacima e vizitora ostvareno 15 posto više dolazaka u varaždin što predstavlja i kontinuirani rast turističkih dolazaka. Turisti iz 68 zemalja svijeta posjetili su varaždina najviše ih je bilo iz Njemačke, Poljske, Austrije italije i slovenije